Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Srdačan pozdrav, dragi slušatelji. Moje ime je Dorotea Kos, a vi slušate Radio Presedan. Na samome početku vas želim obavijestiti kako je razgovor koji ćete čuti u ovoj emisiji vođen djelomice putem Google Meet platforme, a djelomice putem telefonske linije. To se u određenoj mjeri odrazilo na kvalitetu zvuka zbog tehničkih smetnji na koje nismo mogli utjecati, a zbog čega vam se ovim putem ispričavamo. U ovoj emisiji saznaćete detaljnije o radu probacijske službe, odnosno konkretno radu probacijskog ureda Rijeka, koji je nadležan za područje Primorsko-goranske županije, a kojeg je voditeljica gospođa Tatjana Smolić-Ročak. Gospođo Smolić-Ročak, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Dobar dan. Dobar dan. Možete li, molim vas, predstaviti rad organizacije i samoga ureda, te koja je uloga voditelja? Pa evo ovako, probacijski ured Rijeka, kao i ostalih 13 probacijskih ureda, koliko ih ima u Republici Hrvatskoj, dakle sve skupa 14, obavlja probacijske poslove kojima je svrha zaštita društvene zajednice od počinitelja kaznenih djela, njihova resocijalizacija i reintegracija u zajednicu na način da se nastoji utjecati na rizične čimbenike koji su povezani sa činjenjem kaznenih djela. Znači, probacijski poslovi su poslovi od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku. Probacijski službenici su osobe koje obavljaju probacijske poslove i to na temelju zahtjeva ili pravomoćnih odluka suda, zahtjeva odnosno odluka državnog odvjetnika te na zahtjev kaznionica ili zatvora i to pojedinačno za svaku osobu uključenu u probaciju. Dakle, to je ono što mi radimo, to je svrha našeg poslovanja. Inače, u probacijskom uredu Rijeka, osim mene, voditeljice, radi još 6 probacijskih službenika. Vezano za naše struke, tu su 2 diplomirana pravnika, među kojima sam jedan ja. Imamo 2 psihologa, socijalnog radnika i socijalnog pedagoga, kao i upravnog referenta koji je po struci ekonomist. To je nekakva generalno ono nešto o nama što nas ne čini drugačijima, jer u principu tako su organizirani većina probacijskih ureda u Hrvatskoj, s tim što negdje ima više, negdje manje djelatnika. Gospođo Smolić-Ročak, možete li se malo detaljnije predstaviti našim slušateljima? Može. Ja sam u probacijskom uredu Rijeka od njegovog osnutka, to je 1. svibanj 2011. godine, a na mjestu voditelja sam od 2012. godine. Radni staž imam približno 30 godina, znači nakupilo se toga. Prije probacije radila sam u Ministarstvu obrane, a prije toga u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. To je što se tiče mene osobno. Spomenuli ste kako osim vas s vama radi još 6 probacijskih službenika. Hoćete li i njih, molim vas, predstaviti? Pa evo, tih 6 probacijskih službenika, 2 kolegice su profesori psihologije, one i kolegica koja je socijalni radnik imaju završenu gestalt terapiju privatno, tako da i vještine koje su stekle završivši gestalt terapiju koriste u radu sa našim osuđenicima, znači na taj nekakav način se čak i prelaze granice opisa našeg radnog mjesta, znači ulažu više od onoga što je predviđeno da se radi. Obzirom da sam ja pravnik i još je jedna kolegica pravnica, u situacijama kada je osuđenik, ajmo tako reći, dosta težak za raditi, obraćamo se kolegicama
za pomoć, tako da i obratno, znači kad su pravne stvari u pitanju, mi smo tu za njih. Tako da svi skupa činimo jednu cjelinu i dobar tim, pa mogu reći da i ne može se dogoditi da se nešto ne može napraviti, znači nema nemogućeg. Dragi slušatelji, skrećem vam pažnju na to kako ćete u nastavku moguće primijetiti malu promjenu u boji glasa sugovornice Smolić Ročak. Naime, tijekom snimanja smo naišli na manje tehničke poteškoće zbog kojih vam se ovim putem ispričavamo. No vezu smo uspješno ponovno uspostavili te samim time nastavili razgovor o suradnji probacijskih službenika Probacijskog ureda Rijeka. U slučaju osuđenika koji su malo teži za rad nama pravnicima, zatražimo pomoć od kolega psihologa i obratno, tako da u principu ne može se desiti da nešto ne možemo. Evo, doista funkcioniramo kao tim. Dakle, suradnja je izvrsna, tako biste to mogli. Tako je. Koja je zapravo svrha rada ureda? Pa svrha ureda je Rijeka da obavlja probacijske poslove na području Primorsko-goranske županije. Znači, radi na temelju pravomoćnih sudskih presuda, izvršava poslove po nalogu državnog odvjetnika, suda, nadzire osuđenike koji su na uvjetnom otpustu, koji imaju prebivalište ili boravište na području Primorsko-goranske županije. Znači, radimo sve, naravno, što radi probacija, ali na području svoje nadležnosti. Možete li, molim vas, opisati organizaciju posla? Pa, u principu, svih šest probacijskih službenika rade istu vrstu posla za sada. Znači, razlika je jedino između voditelja ureda koji osim probacijskih radi ono voditeljske, menadžerske i poslove koji se tiču samog ureda i upravnog referenta koji radi administrativne poslove. A inače, poslovi kojima se bavimo se mogu podijeliti u četiri faze. To su poslovi prije pokretanja kaznenog postupka, poslovi tijekom postupka, poslovi izvršavanja sankcija ili mjera u zajednici i poslovi vezano uz izvršavanje kazne zatvora. Znači, kada probacijski ured Rijeka zaprimi neki predmet, bez obzira da li se radi o radu za opće dobro, uvjetnom otpustu, uvjetnoj osudi, zaštitnom nadzoru, predmeti se dijele po službenicima, neovisno o njihovoj struki, odnosno obrazovanju. Evo, znači, otprilike oko 50-ak predmeta je nekakav prosjek po probacijskom službeniku u probacijskom uredu Rijeka. Kažem, jedino kada je moja procjena da bi neki osuđenik koji je pristigao kao novi predmet u probacijski ured bio težak za rad jednom pravniku, onda malo razmislim o podjeli vezano za kolege koji imaju odgovarajuće ili neću reći odgovarajuće, svi smo prošli mnoge edukacije, ali ipak imaju više iskustva sa radom sa nesuradnim ili težim osuđenicima. Gospođo Smolić Ročak, što zapravo mislite pod time težak za rad? Već ste u nekoliko navrata to spomenuli, pa ako možete, molim vas, pojasniti. Pa recimo, kada dobijemo presudu, ne znam, zaštitnog nadzora, uvjetnog otpusta, i neku sigurnosnu mjeru ili posebnu obvezu liječenja od ovisnosti ili tako dalje, ukoliko se radi o osobi koja ima koja je do sada u više navrata kažnjavana za nekakva nasilna kaznena djela, ako je osoba vještačena od strane vještaka kao psihički, fizički ili tako dalje komplicirana, ajmo to tako reći,
tom smislu teža, razumijete. Onda uključim kolege koji su psiholozi, koji će na neki način, koristeći svoje vještine i alate, lakše, ajmo reći, izaći na kraj sa takvom osobom. I tu imamo jako dobre rezultate. Evo sad već i kad spominjete rezultate, možete li možda i dodati k tome još koji su postignuti rezultati rada ureda? Evo, znači u ovih 10 godina koliko postojimo, riješeno je 2710 predmeta. Od tog broja najviše je sankcija rada za opće dobro na slobodi, naravno. U posljednje vrijeme puno imamo izvješća za puta izvršenja ili kaznionice ili zatvori. Znači, to su poslovi koji se obavljaju na terenu kada po nalogu puta izvršenja ili kaznionice, odnosno zatvora, izlazimo na teren, te u obitelji zatvorenika obavimo nekakav uvid u situaciju koja je trenutno u obitelji, odnose među obitelji, spremnost obitelji da prihvati svog člana kada izađe na uvjetni otpust. Što se tiče 2020. zapravo koronske godine su nam donijele i pad predmeta, pad posla, međutim, nadamo se da je to privremeno, da ćemo se vratiti svojim statistikama kakve su bile prije. Možete li, molim vas, samo opisati da li je zbog korone došlo do pada vaše obrade tih predmeta ili je došlo do pada samih predmeta? Došlo je do pada samih predmeta. Naime, zaprimamo puno manje predmeta nego što smo ih zaprimali prije. To je vezano uz promjene u organizaciji rada sudova i tako dalje, kaznionica zatvora, znači organizacija posla, ustanova o kojima ovisi naš rad. Znači, ne zbog nas. Mi ove dvije koronske godine radimo normalno, znači nismo radili od kuće, ovdje smo evo cijelo vrijeme spremni. I svjetska statistika je pokazala da se pojavila jedna tendencija što manjeg osuđivanja i slanja ljudi u ionako pretrpani kazneni sustav. A to utječe i na sustav alternativnih kazni. A točno, obzirom da smo mi samo jedna od karika u lancu, nismo samostalni. Ovisimo o poslovima koje dobijemo od drugih. Evo, možete možda to još detaljnije pojasniti, koje poslove dobivate od drugih i koji su to drugi? Dakle, evo, kako sam rekla, radimo na temelju pravomoćnih i izvršnih sudskih presuda, znači presuda u kojima je kazna zatvora zamijenjena radom za opće dobro. Kada zaprimimo takvu presudu, pozovemo osuđenika, objasnimo mu što je rad za opće dobro, potpiše izjavu o pristanku na izvršavanje sankcije i tada potražimo odgovarajuću pravnu osobu u kojoj će osoba izvršiti svoju sankciju. Što se tiče izvješća sucu izvršenja, znači isti je način. Dobijemo nalog suca izvršenja, kada je podnesen zahtjev za uvjetni otpust, izlazimo na teren, obavimo izvid u obitelji i o tome napišemo izvješće. Ako dobijemo uvjetnu osudu sa zaštitnim nadzorom, obično su tu vezane posebne obveze ili sigurnosne mjere, znači neko liječenje od ovisnosti ili psihosocijalni tretman ili alimentacija i tako dalje. Započinjemo izvršavanje sankcije na način da nakon intervjua sa osuđenikom izradimo pojedinačni program postupanja koji ima svoje ciljeve,
I tada po protokolu koji postoji sa osuđenikom radimo u onom vremenu koliko je vrijeme provjeravanja, odnosno za koliko je izrečena uvjetna osuda. Smijete li nam možda reći i detaljnije o samom protokolu koji ste spomenuli? Pa protokol je, evo, imamo znači određeno vrijeme u kome pozivamo osuđenika, to je 8 dana od zaprimanja presude. Kada se osuđenik odazove, obavimo s njim intervju, odnosno inicijalni razgovor. Kada imamo rok od mjesec dana u kome sačinjavamo program, znači u kojem odredimo ciljeve koje treba ispuniti za vrijeme dok je osoba u nadzoru probacijske službe, i u obavezi smo sa osuđenikom najmanje jednom u 3 mjeseca ili jednom mjesečno imati kontakt, bilo osobno, bilo telefonom ili mailom ili na koje već ove načine otkad je korona u igri. Znači to su ti protokoli. Protokol znači vrijeme u roku u kojem mi moramo učiniti neki posao, koliko se moramo često vidjeti sa osuđenikom i tako dalje. U sumnji na počinjenje nekog kaznenog djela za vrijeme trajanja nadzora obavještavamo središnji ured, surađujemo sa policijskom upravom koja nas obavijesti ukoliko je bilo nekog postupanja prema osuđenicima dok su u probacijskom programu. Jel se protokol razlikuje s obzirom na razliku samih predmeta? Da, znači protokoli, odnosno naš način rada ovisi o presudi koju smo zaprimili. Ukoliko se kod uvjetne osude radi o alimentaciji, onda imamo samo jedan cilj, a to je plaćanje iznosa alimentacije onako kako je određeno presudom i eventualno i duga alimentacije ako je on utvrđen. Ako je uvjetna osuda određena uz zaštitni nadzor, onda nakon izrade programa i utvrđivanja nekakvih kriminogenih čimbenika određujemo ciljeve na kojima je potrebno raditi, pa onda na njima i radimo. Ako je određena neka mjera liječenja od ovisnosti o drogi ili liječenja od ovisnosti o alkoholu, izdajemo uputnice i upućujemo osobe na odgovarajuće liječenje s obzirom na to što nam je u županiji dostupno. Tako da, razlikuje se. Zavisi od sankcije koja je izrečena tom presudom. U ovome dijelu razgovora smo od voditeljice probacijskog ureda Rijeka imali prilike čuti o samom radu ureda te njegovoj organizaciji. Gospođa Smolić-Ročak objasnila je i što znači kada je pojedinac težak za rad. U nastavku razgovora imat ćete prilike čuti o neizvršenim sankcijama od strane osuđenika. Biće riječi i o pravnim osobama s kojima probacijski ured Rijeka najčešće surađuje, ali i o drugim temama. Stoga vas, dragi slušatelji, pozivam da nam se pridružite u slušanju nastavka ovog zanimljivog intervjua. Srdačan pozdrav i do slušanja. University North, Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.